Dragi prijatelji, dobrodošli u Broadcast. Podcast iz Slavonskoga Broda. Ja sam Klara Tuličić, a sa mnom u studiju je vizualni umjetnik Zlatko Kozina, koji je također i pročelnik na odsjeku za vizualnu i medijsku umjetnost na Akademiji za umjetnost i kulturu u Osijeku, gdje je naravno i docent. Pa evo, Zlatko, dobrodošao. Hvala na pozivu. Danas ćemo zapravo vidjeti nekakav vaš put u životu, ali možda i razmišljanja i također kakve su nove generacije umjetnika s obzirom na to da ste tamo povezani s mladim ljudima, zapravo od 20, 19, 18 i u tim godinama, dakle, ali također da vidimo, možda bi ovako započela. Vidjela sam neke vaše izložbe i tako dalje, pa bi možda rekla prvo kako ja percipiram vašu umjetnost, ono što sam do sada shvatila, pa da nam vi objasnite iz svoje perspektive je li to uistinu tako i što sam propustila, a onda možemo se vratiti na početak i vidjeti kako ste došli do toga. Evo, prije svega, vidjela sam da kombinirate i različite medije, zar ne? Također da kroz nekakvu jednostavnost pokazujete možda čak i kompleksne teme povremeno, koje su dosta duboke, recimo to tako, imaju domišljatu i zanimljivu poruku. To ko možda zapravo većina ljudi vjerojatno ne zna točno o čemu govorim, zato će morati posjetiti vaše sljedeće izložbe. Ali svakako mi se čini da svaki zapravo rad ima tu nekakvu domišljatu poruku i baš u toj jednostavnosti što sam govorila, djeluje mi kao da nekako kako bi rekla, ja sad osjećam se kao na ispitu, onako, u toj jednostavnosti tako široke i velike poruke koje se pošalju, mislim da je još teže poslati kada ima manje nego kada ima više, kada ima, ne znam, hrpa boja, recimo, ne znam, crvena, crna, koja recimo prikazuju nekakve možda snažne emocije, bijesa, gnjevi, boli i tako dalje, za razliku od recimo jedne crne linije i crnog pravokutnika, na primjer. Ok, sad sam ušla u detalje, pa dajte mi recite što sam pogodila, što sam propustila. Pa dosta si pogodila, posebice onaj dio kad si govorila da slika izgleda jednostavno, a rekla si tebi se pričinila kao da je duboka. Ja vjerujem da je. Dakle, u umjetnosti, kao inače u životu, to ja kažem i studentima, učenje je u stvari slično kao kad gulite glavicu kupusa. Dakle, ima puno toga, tih listova, na kraju otkidaš svaki dan ili svakih 6 mjeseci, svake godine po jedan list. U početku se boriš, ima puno tih kakvih vizualnih senzacija, imaš nekakve svoje uzore i nije slika još uvijek jasna. I kako vrijeme odmiče, tako ti otkidaš te listove i dolaziš do one srčike što bi bila nekakva tvoja priča. U stvari svaki umjetnik ima jednu ideju. Ona može biti razvijana u ovim onim smjerovima i može biti prikazivana različitim medijima. Ali svaki umjetnik zastupa jedan svoj statement kad dođe do tog trenutka. Do tad on se traži, naravno, to kad čovjek završi akademiju dok studira, on gleda kako je to netko drugi radio, neka velika imena, ili možda njegovi profesori i gleda gdje je on tu, ali dolazi trenutak kad on mora staviti na leđa prtljagu i krenuti i odvažiti se na put i inzistirati na tome. Dakle, bez obzira na sve vjetrove pomodarske i nekakve druge, znači moraš imati nekakav cilj. Ja mislim da je svaki umjetnik kao Odisej koji prolazi pored otoka sa božicama, odnosno koje su pjevale sirenama, ajde, nisam samo da, koje su privlačile te mornare i koje bi onda kasnije pretvarale u svinje, pojele i ne znam. Na neki način te sirene danas su taj zov upravo tog pomodarstva, trendova, pa ne znam, onda mladi umjetnik koji se ne može tome oduprijeti, on razmišlja, pa ne znam sad, hiperrealizam, to je možda nešto bolje, prijemčivije za publiku. Publika će reći, joj, kako je naslikao nešto, pa kao da je
u pitanju fotografije i tako dalje. Mislim, fotorealizam ili hiperrealizam je jedan od smjerova i naravno on ima svoje opravdanje ako ima razloge. Znači, nije poanta uzeti fotografiju, preslikavati. Ako moraš imati nekakve posebne razloge zašto to radiš. Evo, dakle, umjetnik mora se tome oduprijeti tim i ploviti nekim svojim putem i kad tad će ta njegova autentičnost se pokazati, ali mora izdržati to, pokazati kao njegov istinski odabir. Znači, to je mukotrpan proces, ali bez muke u stvari ne može ništa dobro nastati. Ja ne znam da je ikad išta nastalo bez nekakve muke. A ovo što si rekla, recimo, ne znam, ja sam baš neki dan naslikao crni kvadrat, poznati Maljevićev kvadrat, u stvari ja sam ga citirao ili kako je moj kolega koji mi pisao tekst za izložbu koja će sad biti 16.9. u samostalna izložba u Galeriji Knifer u Osijeku. I tamo sam naslikao taj crni kvadrat, to je poznati Maljevićev crni kvadrat, ali ja sam naravno biće koje živi sad u ovom stoljeću, u ovom desetljeću, pa sam na neki način spojio onu rečenicu koja se dosta dugo vrtila po medijima, Black Lives Matter, ja sam jednostavno napisao Black Squares Matter. I samo jedan crni kvadrat na svijetu, to je taj Maljevićev. U stvari, zašto sam to napisao? Pa na neki način sam htio ukazati da je i ova generacija dužna, kao i sve, na neki način pogledat šta su nekadašnje prijašnje generacije radile. Jer mislim da je Isaac Newton rekao, ja vidim neka rješenja ili u budućnost zato što stojim na ramenima divova. Znači svih onih koji su bili prije mene, njega. Mogu nešto pokušati ja učiniti novo. Dakle, nisam ja prvi. Zato uvijek treba se okrenuti i to ja se okrećem što je moguće dublje u povijest. Dakle, čak i prije nastanka, ne znam, čovjeka, zemlje. Mislim, ja tu cijelu stvarnost promatram kao kontinuitet i koji traje i svi su linkovi bitni. Znači li to da još imate onih listova kupusa za skinuti ili ste već nekako jako blizu jezgre? Pa čovjek nikad nije zadovoljan, ali nema kraja. Kaže jedan G.K. Chesterton kaže amater, slikar, on kad slika je poprilično nezadovoljan i teško mu je dok to radi. Ali kad završi, on je presretan sa svojim završenim djelom. A kaže, umjetnik koji je, ili vrhunski umjetnik koji se doista dao umjetnost autentično, on u stvari je zadovoljan procesom i dok radi, a kad taj konačni produkt bude gotovo, on u principu nije zadovoljan s njime. Dakle, to je ta razlika između amatera i nekog ko to nije. Kad kažem amater, to treba isto razlikovati amatera od autodidakta. Postoje umjetnici koji nisu školovani formalno u akademijama. Evo recimo, ja sam se baš referirao na jednog takvog, to je Alberto Buri, koji je bio liječnik u Drugom svjetskom ratu i koji je u stvari te ranjenike šivao i njegove slike, dakle u toj njegove informalističkoj fazi su baš pokazivale da je on bio baš kirurg, jer on izgleda kao rane, sve žarko crvene, kao pokidano tkivo i tako dalje. Znači, njegovo iskustvo kao liječnika mu je pomoglo da se realizira u umjetnosti. Ali znači, autodidakt je onaj koji se sam obrazuje, sam nešto čita, sam se raspituje i tako dalje. Dok recimo amateri su malo zadovoljni kad dođu kući nešto nacrtaju, s time da ne znaju ništa o nekim trendovima, odnosno o nekim strujanjima umjetnosti, zašto je evo sad ovako, zašto je se u nekom trenutku dogodila redukcija umjetnosti pa da se sve svelo
nekakav jednostavni geometrijski oblik ili čak monokromno platno gdje imate samo, platno prekriveno bijelom bojom ili baš ili crvenom ili nekom drugom bojom ili baš Kniferov meandar. Dakle, potrebno je se vratiti prije toga pa vidjeti otkud je to krenulo i koji su razlozi zbog kojeg je umjetnost danas kakva je. Dakle, ono isto što mislim da je bitno znati, dakle, umjetnost nije kao tehnologija. Mi danas u informatici naravno da se koristimo zadnjim nekakvim dosezima. Niko neće uzeti mobitel prije 20 godina i kupovat ga. Mislim, može ga skupljati ovako kao za arhivu, ali kupuju se najnovije sprave, najnoviji ti gadget ili već kako se zovu, ili automobili, dok u umjetnosti toga nema. Dakle, renesansna umjetnost ili neka slika nije vrijednija ili manje vrijedna od neke s početka 20. stoljeća ili neke koje je nastala sad u ovom trenutku, ali naravno postoje u moru tih dijela neka dijela koja su vrhunska i neka koja su jednostavno slaba. Imate more slabih dijela. Znači nisu ni Picassove sve slike iste razine. To što je Michael Jordan nije odigrao svaki put fantastičnu utakmicu. Nekad je podbacio, nekad je dao 50-60 koševa, ali on je i tad bio Michael Jordan. Znači, trgovci umjetninama, oni se ne zamaraju s time. Je li to naslikao Picasso? To je to. Ali recimo ja kao slikar ću reći, vidiš, ovo ti nije dobra utakmica, mislim, ta slikarska, ili jednostavno to odradio onako, znači, razlika je, znači, nije to, ne postoji kontinuitet, pa nijedan čovjek ne može imati kontinuitet u čemu god da radi, da bude jednako raspoložen za bilo što da radi. Apsolutno, pa da odemo u trgovinu, nećemo dan kad smo loše volje pozdraviti jednako energično, da. Ali to me i podsjetilo ovako kada kažete da ne može svako jednako i da ima dosta i loših dijela kao što ima i dobrih dijela, ali mislim da ljudi često možda ne prepoznaju vrijednost, recimo, suvremene umjetnosti. Jel ima neki savjet ili nešto, kako mi možemo uopće shvatiti koja je vrijednost, zašto je nešto... Dakle, ovako, sviđa mi se jedna, opet ću spomenuti G.K. Chestertona koji je rekao, mislim da je to doista istinita tvrdnja. Dakle, umjetnici, kada proizvode svoje umjetničko djelo, oni u stvari, bilo koje umjetnike, ne samo likovni, nego to vrijedi i za književnike i za sve druge vrste umjetnika. Dakle, oni uvijek govore ljudima ono što svi znaju. Dakle, umjetnost se bavi stvarima koje svi znaju, ali ih sami ne mogu artikulirati. Sami ne bi mogli doći na tu ideju. Dakle, umjetnost se ne bavi stvarima za koje nije nikad niko čuo. Evo recimo, kad gledate sliku, iz antičke Grčke, Minotaur i Tezej. Tamo imate recimo nekog čovjeka koji ima tijelo neko biće koji ima tijelo čovjeka koje ima glavu bika i nekog Tezeja koji je s mačem došao ubiti Minotaura koji živi, kao što znamo, u labirintu. Sad, znači to je jednostavna slika, sad nekom može reći lijepo nacrtano, ili ne znam, nije, nekako mi je ovako ili ne znam. Da, to je opet ono, je li se sviđa jedan stil ili drugi? Ali sad idemo s druge strane. Znači, to je kad je to bilo prije 2500 godina, recimo, naslikano, i dolazimo u 20. stoljeće ili 21. I onda suvremena psihologija, gledajući tu sliku, kaže, vidiš, Minotaur je u stvari ono potisnuto nesvjesno. Od čeg živi Minotaur? Pa Atena, recimo, svake godine treba žrtvovati 7 mladića i 7 djevojaka. To u stvari znači 7 dana i 7 noći. A to žrtvovanje je u stvari i hranjenje tog Minotaura koje je mračno, podsvjesno, nesvjesno, dakle, je u stvari nesuočavanje s onim nekim potisnutim strahovima. I što se čovjek više na neki način odbija suočiti, ili što je žešći u tom odbijanju, on u stvari hrani tog Minotaura, koji postaje sve veći i veći. Sad dolazi Tezej, to sve slikovito prikazano.
koji u stvari je pacijent koji se odlučio suočiti sa svojim problemom. Ali ne može sam, treba psihološku pomoć, duhovnika, psihoterapeuta, prijatelja, koga god. I to je u ovoj priči Ariadna. I Ariadna mu daje onaj konopac, nit, i on ide, da se može vratiti iz tog labirinta. Jer to sve, labirint u stvari simbolizira kompliciranost cijelog tog, cijele te bolesti. Znači, stvarnost nije jednostavna. I on njega, znači on je se suočio sa svojim mračnim podsvjesnim i on ga je ubio. I naravno, zahvaljujući tom konopcu, odnosno pomoći duhovnika ili kažem psihoterapeuta, on se vratio. Sad, u toj priči se Tezej zaljubljuje u Ariadnu. A što to znači u psihoanalitičkom smislu? To znači da se pacijent na neki način, pod navodnicima, zaljubio u svog terapeuta. Odnosno, on bi njega htio imati cijelo vrijeme. Ali to ne može. Onda nije nekakav cilj postignut. A zato je u priči napisano da taj Tezej mora ostaviti Ariadnu na otoku kako bi se ona udala za Dioniza, jer su bogovi sudbine to tako odredili. I kažem u psihoanalitičkom smislu, to znači ti sad moraš sam ići. I na kraju te priče, ja sad to malo preskačem, uglavnom njegov otac, Tezej Egej, je svakog dana s litice na Rotosuni on promatrao hoće li se njegov sin vratiti. Znači on se s njim dogovorio, rekao, ja moram ići se suočiti, ako uspijem, onda ću staviti bijela jedra. Inače su svi odlazili tamo na otok Kretu s crnim jedrom. Onako u žalosti kaže, ako uspijem, ja ću staviti bijelo jedro, pa ćeš ti iz daleka vidjeti da sam ja uspio. Međutim, on je u toj žalosti, kako je morao ostaviti Ariadnu na otoku, zaboravio promijeniti jedro, a njegov otac, kad je vidio crno jedro, mislio je da je nastradao, bacio se sa te litice u more, koje se onda zove Egejsko more, a u psihoanalitičkom smislu je to slika toga da sad tom, recimo tako, pacijentu ili tom mladiću, nije bi to mogla biti djevojka, mora i otac umrijeti simbolički. Znači, moraju ga roditelji pustiti da on sad krene sam. Znači, ne mogu ga posesivno držati i upravljati njegovim životom, govoriti šta je za njega najbolje. Vidite, znači to je to je poprilično onako slojevita priča. Ti sad kako dođeš i gledaš na slici ili na nekom onom tanjuru iz, ne znam, 2500 godina staro, ti sad vidiš nekog minotaura i jednostavno nacrtano i nekog Tezeja, ali znači puno tu postoji nekakva dubina. To je isto vrhunska umjetnost, dakle, ona može izgledati slika može biti i stvarno komplicirana, može imati puno detalja, to može biti isto vrhunska, nije znači vrhunska slika zato što je jednostavna ili zato što je komplicirana. Znači, ne radi se uopće o tome, ali u svakom slučaju, evo, svako od nas zna napisati E=mc². Ja to znam napisati, ali ja ne znam, znači to je vrh piramide, ali ja ne znam ništa o tome kako je Einstein došao do te formule. Znači, sve ono što je prethodilo tome je jako komplicirano za mene kao laika. I na kraju on napisao E=mc². Tako je i slika, na kraju ona može biti poprilično jednostavna, ali ispod nje je jedna piramida koja zahtijeva jedno upoznavanje. Znači, zahtijeva se ipak jedan određeni trud. Znači, umjetničko djelo je, svako pravo umjetničko djelo mora biti shvatljivo. Znači, ne može se reći, ja to ne razumijem, ne. Pravo umjetničko djelo mora biti shvatljivo. Samo ne možeš baš nešto shvatiti u djeliću sekunde. To bi bilo pomalo i bahato očekivati, ja ću to u djeliću sekunde shvatiti. Pa ne možeš. Koliko treba da se nauče derivacije, integrali, ne znam, jednadžbe, sad, diferencijalne jednadžbe i tako, dakle, ljudi to, pa dobro, to moramo učiti, to vježbaš, pa i ovdje se treba potruditi da bi se onda moglo nešto shvatiti i da bi se reklo, a to je to. To je to. Znači, umjetnik
to artikulira, znači on to može i on stvarnost pojednostavljuje. Dakle, umjetnost nije nešto što stvarnost proširuje. Umjetnik je nešto, onaj koji stvarnost podrezuje. Znači, on u stvari uzima jedan uzorak i koji, recimo, ima nekakav kadar i s obzirom na taj uzorak on priča jednu prilično široku priču. Dakle, to je zadatak umjetnika. Dakle, njegov zadatak nije napraviti nešto neshvatljivo, to ne loše. Dakle, ako se ne može nešto shvatiti, onda je to loše. Dakle, umjetnost mora biti za sve ljude. Ako ona nije shvatljiva, onda se slobodno može reći da nije umjetničko djelo. Postoje umjetnička djela, recimo, koja su ponekad izgledaju tako kao da su namijenjena jednoj užoj publici. A to je već dizajn. Znači, dizajn, ne znam, tenisica, on može biti za žene, mlade žene, poslovne žene, između 25 i 35 godina. I to je taj prostor. I to je ta skupina. Ali umjetnost je nešto što govori svima. Znači, i Eskimu, i Italijanu, i Hrvatu, i bilo kome. Dakle, ona ne može biti ograničena nikakvim granicama. Dakle, dizajn je drugo nešto. On je baš namijenjen da bi napravio produkt koji je za određenu skupinu ljudi. Znači, nešto što današnji klinci koriste, bilo da se radi o odjeći, o mobitelima, znači, pa ne možeš ti to sad, to nije namijenjeno njihovim bakama. Znači, dizajner ne razmišlja o njihovim bakama, nego baš o toj skupini, o toj subkulturi ili toj podskupini. Ali umjetnost je druga stvar. Evo, recimo, i Šekspir, kad je pisao Romeo i Juliju, nije on napisao samo za Engleze. Evo, to je drevna priča koja se i danas može razumjeti. Što to imaš? Imaš ljubav, mržnju, imaš neke obitelji koji se ne podnose, imaš dvoje koji su se zaljubili i sve to ispada na kraju tragično. Takvih priča imamo i danas, bez obzira na tehniku, tehnologije i tako dalje. Ali znači, to su te drevne priče, jednostavne priče, opće ljudske i univerzalne. I umjetnost se time bavi. Sve ovo drugo je višak. A što vi, odnosno koje vi priče i poruke želite prenijeti svojom umjetnosti? Pa recimo, nekakva moja niša, dakle, ono što sam rekao, ja sam pronašao nekakvu svoju nišu, nekakvu svoju jednu ideju, je ta da sam ja u stvari umjetnik koji se bavi umjetnicima, odnosno njihovim umjetničkim namjerama. To bi se reklo jezikom policije internal affairs. Znači, ja se kao policajac ne bavim kriminalcima, nego unutarnja kontrola. Dakle, policajci koji provjeravaju kolege svoje, da li obavljaju svoje zadaće legalno i tako dalje. To je naravno malo karikirano, ali ja upravo na taj način i funkcioniram. Zato se ja to uvijek referiram na umjetnička djela. Recimo, primjerice, Lucio Fontana je jedan talijanski moderni umjetnik. 60. godina je rezao skalpelom platna. Recimo, povukao bi skalpelom 3 crte ili ne znam koliko. I onda je u tom smislu stvorio jedan poseban odnos. Mislim, slika je dvodimenzionalno umjetničko djelo. Dakle, vi možete naslikati ne znam kako realistično šta god hoćete, ali to je ipak ne možete ući. Ne možeš ući u taj krajolik. Znači, to je privid. I onda kad je on zarezao, to znači sad je po prvi puta je slika ima i tu treću dimenziju koja nije, Bog zna kako velika, ali je treća dimenzija. I onda sam ja nacrtao jednog našeg mlađe generacije kustosa, jednog povjesničara umjetnosti koji stavlja prst u taj prorez. To je naravno fiktivna moja priča. Znači nije on to napravio, ali ja sam njega doveo u tu situaciju kao da je napravio. Dakle, gdje on stavlja prst u taj prorez kao Sveti Toma koji ne vjeruje da je
da je Krist uskrsnuo i onda stavlja prst u ranu. Dakle, spojio sam jednu priču novozavjetnu sa recimo jednom praksom jednog talijanskog umjetnika, jednog kustosa i na neki način ono što je meni bitno, malo sam na taj način i upotrijebio. Ne malo, ja cijelo vrijeme koristim humor. Humor smatram jednim najvišim stupnjem ljudskog djelovanja. Humor je nešto što, znači sama etimologija riječi humor je tako da, znači, potječe od latinske riječi humus, to je, znači, zemlja, znači, humilitas je poniznost, ali nije to poniznost gdje netko treba pristati na zlostavljanje od strane drugog, nego je to u stvari svijest da si nestala, da možeš u svakom trenutku nestati jednostavno. Čovjek je ipak krhko biće, može imati ovo ili ono, ali u svakom trenutku sad se može dogoditi da nestaneš. I kad si svjestan toga, onda znači puno si prizemljeniji i onda se možeš i šaliti na vlastiti račun. I humor u stvari jedino je kad se šališ na vlastiti račun. Ali šaleći se na vlastiti račun, ti u stvari malo pikaš i diraš neke druge, a niko ti ne može zamjeriti jer ti u stvari zbijaš šale na vlastiti račun. Ja sam naslikao nekoliko slika gdje sam napisao smiješ se osramotiti, sad već imam 4-5. Smiješ se osramotiti. Znači, ne moraš uvijek biti sjajan, savršen. Znači, jednostavno sam napisao tekst na sliku, dodao sam boje, ili ne znam, naslika neki pejzaž, ali opet napišem smiješ se i osramotiti. Znači, šta pa, ne mora to uvijek biti nešto što će fascinirati gledatelja, a u stvari, ali uvijek ja slikam na način da slika bude dobro u likovnom smislu. Bez obzira što ona pomalo izgleda nespretno, onako... Što znači dobro u likovnom smislu? Pa u likovnom smislu, znači imaš kadar, unutar kadra imaš znači te nekakve silnice, znači, a to znači da kadar je neka mjera gdje kad ti gledaš sliku, ona mora biti u krajnjoj ravnoteži. Znači, ako je, ne znam, neka mrlja ili pogrešna boja na nekom prostoru slike pomaknuta lijevo desno ili je viška, znači onda se slika ruši. Znači, to ti kao uzmeš vagu i onda dodaješ, kad slikaš, dodaš neku težinu, pa vaga ode lijeva strana ode dolje, pa onda moraš dodati tu, pa onda opet ode dolje i ti slikaš dok se u stvari ne dogodi ovo. Znači ti sad, čim si dodao točku, kad dodaš točku neku, ti moraš sve mijenjati. Nije to samo tu. Znači to je kao kad baciš kamen na površinu mirnog jezera. Znači oni koncentrični krugovi sve mijenjaju. Nije to samo ta točka, oni sve mijenjaju. Znači imaš one slike, pitam Ondrijana, vrlo jednostavne s onim okomicama, crvenom, bijelom, žutom. To je slaganje kule od karata. Znači ajde složi kulu od karata. Znači mali pomak i sve se ruši. Ili je apsolutno sve u ravnoteži ili ništa ne valja. Tu nema, iako čovjek bi rekao, pa to svako zna. To je sasvim pogrešno. Dakle, ali naravno, to mogu ja prepoznati ili neko ko ima iskustva, ali mislim da čak i kad bi nekome ko nije dovoljno upoznat s time, kad bi stavio neku vrhunsku apstrakciju i one koji to nisu i da daš nekom, kažu, aj ti sad naslikaj ako slobodno, nek to bude, nanosiš šta god hoćeš, pa ćemo vidjeti hoćeš li ti uspjeti zavarati nekog lajka. Pa mislim da ne bi, vidi se tu ipak razlika, upravo u toj osjetilnoj svjesnosti ravnoteže. Ti odmah vidiš ili netko stoji ili nešto, ili to. Zašto je to bitno? Pa zato što ta ravnoteža
je nešto što onda umjetnika, odnosno gledatelja smiruje. Ako slika nije u ravnoteži, ona stvara nekakvu tjeskobu neprimjetnu. Ovako je ipak, bez obzira je li čovjek svjestan toga ili ne, slika je ipak nešto odašilje. Kao i priroda, evo. Priroda je priroda, ali ona, znači, šalje svoje poruke. Ja ne moram biti biolog da bi uživao u prirodi. Znači, u Plitvičkim jezerima ili nekom planinskom, ne znam, prijevoju. Ja to mogu, bez obzira što ne znam ništa ni o ekološkim sustavima, ni ne znam o čemu, jednostavno zato što je sama priroda ona je u sebi autentična, ona nije, zato je priroda. A dok je kod umjetnosti već drugačije, znači tu može biti grešaka, ali ponekad i umjetnik uspije postići taj osjećaj sličan prirodi, da iako nije uvijek umjetnost, treba to reći, ona koja treba čovjeka smiriti, ponekad baš treba ga uznemiriti nekom porukom. Tako može se reći da vaša ali uvijek taj kadar mora biti u ravnoteži. Bez obzira što možeš naslikati ne znam šta, ali mora biti ta ravnoteža slikarska. Ja to gledam, ja u principu uvijek gledam apstraktno. Poslije gledam je li nekakva figura, ali uvijek gledam samo linije, boje, plohe, površine. Ja samo to gledam. Onako, to mi je profesionalna deformacija. Ja, dakle, evo, Šešir od Ivane Bilić-Mažuranić, prvo vidim kao crnu plohu. Poslije ja gledam, ne znam ko je to, to me tek kasnije zanima. Ali ja gledam to kao cjelovitost. Ali kako ste se uopće načeli onda u tome da predajete? Pa ja sam, ja sam prvo u stvari bio student strojarskog fakulteta. Na drugoj godini sam odlučio to napustiti. U međuvremenu sam upoznao svoju suprugu Lidiju, tad mi nije bila supruga, i ona otišla studirati u Rijeku. I ja sam rekao, idem i ja, ne znam, bavit ću se umjetnošću, ali eto, ona mi na neki način bila potica da se i upišem. I tamo sam završio, vratili smo se u Brod i tu sam počeo raditi u klasičnoj gimnaziji i u Donjem Andrijevcima osnovnoj školi. I onda sam poslije iz Donjeg Andrijevaca, jer sam radio 2 škole, prešao u gimnaziju Matije Mesić, pola radnog vremena, pola u klasičnoj. Radio sam i jedan dio i u tehničkoj povijesti umjetnosti za građevinske tehničare, odnosno arhitektonske, kako se danas zove. I meni je u stvari uvijek ležalo to predavanje, taj govor. Ja sam to volio. Čak mi je, ja sam više za rad sa starijim, mislim da radio sam i u osnovnoj školi, ali nekako mi više leži upravo na te starije generacije, ali njima onda ja to objašnjavam, govorim, dok ovdje recimo više se moraš angažirati oko nekih njihovih uradaka, iako dakako ja bavim se i baš proučavanjem dječjih crteža, ali kažem, zanimljivije mi je to predavati upravo, ja sam osjećao svaki put kad bi predavao o bilo kojoj temi, je li to predromaničko slikarstvo, je li to spiljska umjetnost, je li to apstraktna umjetnost 20. stoljeća, šta god, ili urbanizam, ja sam smatrao da ja vršim na neki način jedan oblik performansa. Znači, kao što neki umjetnik izloži neke svoje radove i sad čeka da publika to percipira, ja sam tako jednostavno govoreći o tom nečemu poznavao te srednjoškolce s tim. I neki su se, mislim, vrlo mali broj ljudi ide na akademije, to je jasno. Ali ipak su se pojavili neki učenici koji su kasnije odabrali umjetnost kao svoj put. Čak i jedan liječnik koji je, on je specijalist urologije, ali je on je meni jednom pričao da kad sam ja mijenjao profesora Stajića tamo u gimnaziji
i baš je tema bila konceptualna umjetnost, da je njemu to nekako rezoniralo, to što sam ja govorio, ja se ne sjećam što sam govorio, ali nikad čovjek ne zna kako njegove riječi zvuče. Sjetim se i one arapske poslovice, gospodar si riječi koji nisi izgovorio, a rob onih koji si izgovorio. Dakle, vjerojatno sam puno puta rekao nešto što je bilo i nejasno možda u tom trenutku, ali uvijek sam htio učenicima predočiti taj svijet. Smatrao sam da čovjek koji je, pogotovo, ne znam, završio neke škole i sad se uređuje neki stan i tako dalje, ima dobar mobitel, ima dobar auto, ima apartman na moru i ne možeš onda skupiti sliku iz iz neke velike trgovine, nekog supermarketa, ne znam, onako ajde, ok, to nije bitno. Upravo, mislim da mlad čovjek bi se trebao malo zainteresirati i za taj dio, znači, pa i za kazalište, za koncerte, znači, jer čemu onda umjetnost ako ju nitko ne percipira. A kao što vidimo u turizmu, šta se reklamira? Opet umjetnost, sve Slavoluk, Sergejevaca u Puli, amfiteatra, to je arhitektura. Arhitektura je dio umjetnosti. Znači opet prodaješ i reklamiraš umjetnost. Ako imaš, pogotovo evo Italija, ne znam, odeš u Rim, Veneciju, Firencu i šta, ideš u Rimu, u Vatikanskim muzejima, gledaš Michelangelov onaj strop i one sve slike. Znači, i stotine tisuće ljudi prođe. To je tako opće poznata slika. Ili Van Gogovi Čempres i tako dalje. Ili Leonardove neke slike. Kad sam ja govorio o svojim kolegama u zbornici, evo, ko sad zna, neko kaže najvažnije je, ne znam, neki predmet, ali ko će doći iz Japana pogledati sad u Italiju rukopis nekog filologa u Italiji, on će doći gledati Leonardove slike, Michelangelove skulpture i tako dalje. Dakle, ne govorim da je to važnije, ali hoću reći univerzalnije možda. I problem je u našem školstvu, ja predajem inače na akademiji metodiku likovne kulture i teoriju prostora. Znači metodika to je, znači obrazujem buduće učitelje u osnovnoj školi, baš likovnu kulturu. I u mnogim istraživanjima, odnosno nije to nikakva tajna, se stvaraju korelacije sa BDP-om neke zemlje i brojem sati likovne kulture u određenoj zemlji. I bogate zemlje, ove napredne zapadne zemlje, imaju puno više likovne kulture, vizualne kulture, kako god to zvali i kako god to oni provodili na nastavi, ne mora to biti, dakle svako ima nekakav svoj program, negdje je to uključeno sasvim drugačije i na neki način to ipak potvrđuje i jednu sklonost ka, odnosno misao o vizualnosti kao nešto što je bitno, što određuje neku zemlju. Dakle, dok sve ove siromašnije zemlje imaju puno manje sati likovne kulture. To ne može biti slučajno. Evo, recimo u Engleskoj imaš 4 sata likovne kulture, kod nas imaš 1. Ili u Francuskoj, tako dalje. Ali zato oni imaju te neke velike slikare. Muzej Louvre, mislim, zaradi od turizma, možda kao cijela naša obala. Znači, tako da... Mislim da Pariz zaradi sam više nego cijela Hrvatska i to dosta više, možda... ali kažem, evo, Louvre zaradi nekakve milijunske iznose, samo jedna zgrada koja ima, eto, oni imaju naravno tu Mona Lizu, imaju još more super kvalitetni, vrhunski, antologijski remek dijela, ali
Da li kako su ta remek djela posložena izgleda kao sama umjetnost praktički? Da, sve je, znači i arhitektura je bitna, i urbanizam i sve, dakle, to je, znači, sasvim jedan drugačiji način razmišljanja. Evo, znači, ljudi nisu svjesni, znači ja kažem, evo, volim auto, volim ovaj model i tako da, ali to je likovni umjetnik oblikovao. Znači, dizajner je likovni umjetnik. Znači, on je njega oblikovao, on je bio prvo neka crta na papiru, pa je onda ga napravio kao kipar u glini, u prirodnoj veličini, pa su dodavali, oduzimali i tako dalje. Znači, ta linija koja se tebi sviđa, te karoserije, to je bio crtež. Znači, svaka čast inženjerima strojarstva, informatike koji će unijeti elektroniku, napraviti motor koji vozi brzo i tako sve, ali ako on vizualno nije prihvatljiv, badava od svih tih mogućnosti od strane tog automobila. Znači, on ipak, znači, njegova školjka ipak mora biti, to je kotrljajuća skulptura, kako bi rekli futuristi. On mora biti primamljiv, prijemčiv, prihvatljiv. Dakle, a to ne radi matematičar, niti inženjer strojarstva. Bilo koji predmet, evo mobitel, televizor, kauč, sve je bilo nekad crta na papiru. Ili sad po novom na zaslonu. Oblik. Da. Dakle, znači sve kreće s tom crtom, s tom likovnošću. Znači nije to samo evo neki predmet koji u osnovnoj školi bude 1 sat pa kao eto on je više kao za razbibrigu, ali u stvari je on ključan. Po meni je on kao i krvotok, on se ne vidi. Znači, niko ne vidi krvotok. Vide prste, ruke, oči i tako dalje, ali sve to funkcionira zato što kapljice krvi dolaze u svaki centimetar našeg tijela. Znači, tako da mislim ta vizualnost i ta vizualna ideja koja je realizirana je u stvari potka svega. I što biste vi još htjeli možda iz svoje karijere proći? Pa evo, šta znam, ne znam, nisam spomenuo, napisao sam 2 knjige, samo eto, Tijelo kontinuiteta i Prije odgajanja pogleda. To sam pisao za Posavsku Hrvatsku od 2010. ili od 2009. od 2009. do recimo 2010. Svaki petak ja bi, znači, napisao neki kratki baš tekst, to je možda kartica, plus minus, i on je izlazio u Posavskoj Hrvatskoj, odgajanje pogleda, pa su onda tadašnji direktor, gospodin Branko Penić i Dunja Vanić, koja me uvela u to sve, oni su mi predložili da onda na kraju tog nekog ciklusa objavimo neke po odabiru mom te kratke eseje i tako je nastala prva knjiga Odgajanje pogleda, a onda sam dio tekstova tih iz te prve knjige preuzeo i onda sam poslije nastavio pisati, tako je nastala još sad kao znanstvena knjiga koja je puno deblja i veća, knjiga koja se zove Tijelo kontinuiteta, ali gdje su sad eseji malo i duži i tako dalje. Što oni obrađuju? Pa oni obrađuju upravo opet, ja se u stvari bavim istom pričom kao i u praktičnom radu, samo što ovdje sad pišem, evo, opet nastojim i kroz tekst dovesti u vezu neke stvari koje su nespojive. Mislim, kreativnost je u stvari nešto što spaja nespojivo. Evo, to bi bila nekako najjednostavnija definicija kreativnosti. Evo, Pablo Picasso uzme sic od bicikla, uzme guvernalu i to spoji dvoje i napravi glavu bika. Znači, on je jednostavno spojio nešto što je nespojivo, ali je spojio u jednu novu formu. Dakle, svi drugi su to mogli napraviti, ali to je ono što sam rekao. Ali umjetnik je artikulirao. Svima je to poznato. Nikome nije nepoznat taj sic, sjedalo od bicikla ili guvernal. Svi znaju šta je to, ali niko se nije sjetio to dvoje, znači, staviti u kontekst da imaš rogove i da imaš glavu bika.
Da, ili čak nešto još jednostavnije pod navodnicima, poput dušama i s onim, kak se zove, fontane, ali tako, da, evo, ready made dakle, i da, tako. poslije su ljudi, naravno, radili nekakve svoje ready made-ove, ali to je u stvari, jedan je taj ready made I možemo mi reći, može svako to da, napraviti. ali recimo da, to djelo je proglašeno za najutjecajnije. Sad neko će reći, pa šta, kako može biti nešto najutjecajnije, jednostavno uzmeš. Ali šta je on u stvari rekao? Znači, umjetnost, kažem, govori onom što svi znaju, ali samo ne mogu artikulirati. Dakle, nije on naravno razmišljao kad je to 1917. postavio. I u stvari on je rekao ili potvrdio nekakva tadašnja vjerovanja, ne znam, fizičara, kako je sve relativno, to je, mislim, i Einstein rekao, ali isto tako sad kad gledaš ne znam, Drugi svjetski rat i kako je on nastao i što se događalo sve tamo, znači da netko, kao što je bio recimo Adolf Hitler, kaže od sad je vrhunsko biće Arijevac koji ima plave oči, koji je atletski građen i tako dalje, svi su drugi niža bića. Znači to je, on je u stvari ponovio Duchanov čin, jer rekao, znači Duchan je rekao, umjetničko djelo je ono što umjetnik proglasi, dovoljno da on kaže da je to umjetničko djelo i to postaje umjetničko djelo. Nije li tako isto Hitler činom proglašenja proglasio šta je vrijednost? Znači, Duchan je karikirao to, naravno, ali viš kako, u stvari nije naravno to što je Hitler tvrdio istina, ali je on isto napravio upravo to. Od sad je vrijedno ono što ja proglasim vrijednim. I jednostavno Duchan je najavio stoljeće relativnosti. Od sad svako može biti vrijedan, bez obzira kakav je, recimo Big Brother, kuća tamo, znači neki producent će odabrati neke nepoznate mladiće, djevojke, ljude, ne znam, i reće, ja hoću da ti dođeš u tu kuću, ti ne moraš ništa znati, ne moraš biti ni po čemu značaja, može biti, ne znam, kogod, ali ja s mojim činom, ja ću tebe staviti ispred ekrana i svi će sad znati za tebe. Znači, ne zato što ti vrhunski glumiš ili si ostvario neke rezultate u sportu, matematici, umjetnosti. Ne, nego čin odabira nekog ko je moćan. Znači, ja te stavim i ti si tu. Znači, i Duchan je najavio to stoljeće relativnosti koje se naravno pokazuje kao loše. Jer ipak vrijednosti su vrijednosti. Ima jedna zgodna rečenica koja kaže o ukusu se ne raspravlja zato što se zna šta je dobro. Ali ovako sad se sjećam i nekih svojih, možda ne znam, ti vjerojatno ne znaš, da studirala sam kulturu i turizam, također sam jako voljela recimo povijest umjetnosti u srednjoj školi i tako dalje, ali u tom svom procesu sam čula različite ideje, teorije i slično i mislim da je ovo nešto bilo sa sociologijom možda povezano kolegiji, više ga se ne sjećam i zaboravila sam da ovo uopće postoji. Da, ima kao 4 osnovne vrste umjetnika. Jedni su folk umjetnici, znači koji, ne znam, tradicionalni motivi i tako dalje, drugi naivni, naravno, koji nisu nikako školovani, da tako kažem. Onda imaju Mavericks, koji su akademski umjetnici, ali su odbacili sve ono što su naučili na akademiji, baš zato što su naučili, znaju što mogu odbaciti. I naravno akademski slikari. Kroz ovo sve što govorite djeluje mi da to nije nešto što drži vodu ili možda nešto što je čak, da kažem, zastarjelo ako je to stvarno bila uvriježena teorija, zato što od same relativnosti koju ste spominjali pa do toga da Michelangelo, on nije bio akademski slikar, jel tako? Jesu tada uopće postojale akademije? Nisu još tad postojale akademije, postojalo je nešto što po meni je čak za umjetnika mladog bolje, ali to mislim ne možemo se vraćati u prošlost. Znači, ti sad recimo dođeš kod Michelangela, Leonarda ili Rembrandta kao mladi učenik i šta radiš, onda ti da metlu i onda meteš tamo, pereš suđe, radiš sve, potkivaš konja, znaš. I nakon par godina možda ti da malo nešto. Ali šta je poanta? Ti si za stolom s njim, s njegovom djecom, njegovom braćom, ne znam,
i pričaš, onako ti živiš s njim. To nije ono kao u klasi gdje se profesor pojavi ponekad, kaže par svojih sugestija i ode i tako dalje. Ne, ovo ti živiš. I kako rasteš, naravno, onda počinješ dobivati sve kompliciranije zadatke. Znači, majstor te uči kako se priprema platno, kako se impregnira, kako se tutkalo nanosi, kako se, ne znam, nanose međutonovi i tako dalje, znači ili u kiparstvu. I na kraju kad ti izučiš zanat, ti se osamostališ. Ali poanta je u tome da ti sad tog čovjeka gledaš i ti znaš i kad je on bio bolestan, i kad je bio ljut, i kad se posvađao sa ženom i tako dalje, tako dalje. Znači, to je puno drugačiji pristup bio tada, ali hoću reći, nije to toliko ni bitno, bitno je taj angažman svakog čovjeka. Znači, čovjek se mora potruditi sam, ne bi li dosegnuo neku razinu u nečemu. Znači, nitko nije išao na fakultet za pisca, ne postoji fakultet za pisca. A imaš puno pisaca koji su, ne znam, završili čak medicinu, evo, ne znam, Čehov, pa i Bulgakov, oni su liječnici, ali su se proslavili kao pisci, tako da, znači, ali kako je došlo do toga? Pa znači da je čitao puno, pa je rekao, pa možda ja mogu nešto napisati. Ali uglavnom, moraš puno čitati, moraš puno raditi. Bez rada, truda, nema rezultata. Dakle, nekome i nečiji uspjeh u sportu može izgledati, evo, ne znam, kao nekakva sretna okolnost, ali niko ne vidi te mukotrpne treninge. Da, o tome smo imali. Uspjeh, evo sad isto recimo, ne znam, ljudi se dive, ne znam, Mati Rimcu, njegovoj neveri i tako dalje, ali niko ne gleda sve one procese koji su doveli do toga. Znači, mislim, neko može reći on je imao, ne znam, potporu, pa evo sad da mnogima daš 5 milijuna eura, da kažu, ajde ti sad imaš novac da napraviš sličan produkt, mora biti auto. Ljudi bi rekli, pa ne znam, ja ću se kupiti ne znam, apartman, pa ću iznajmljivati. To je ono kao kad ljudi jackpot pogode, pa za 5 godina su na ulici, praktički jer ne znaju... Da, to je baš upravo ta činjenica. Znači, ja mislim da je najvažnije upravo taj neki trud, ali koji ti pričinja zadovoljstvo. I onda mora biti neki rezultata, kao, evo, Dražen Petrović je prvo volio košarku, a obožavao je košarku, a sve drugo je posljedica te njegove ljubavi. Znači da je on odmah kao dijete rekao, igrat ću košarku jer ako budem bio dobar, onda će mi uzeti Real Madrid pa će mi oni dati ugovor. Tak, nema to ništa od toga. Dakle, moraš biti, pogotovo u umjetnosti, moraš se odmah pomiriti da ti, dakle, može ti se posrećiti, ti možeš čak i uspjeti na tržištu. U svijetu postoji tržište koje nije kao u sportu povezano s ovim manjim sredinama kao što je naše, ali postoji tržište gdje neko ko je vrhunski, ako dođe u doticaj sa pravim galerijama, muzejima, ako mu se to otvori, ako ima sreće i ako na neki način samo isprovocira, može isto tako od toga živjeti. Tako da je sve otvoreno. A što biste onda za kraj možda preporučili novim generacijama umjetnika koji nadamo se da će živjeti od toga? Pa evo, pa ja bih preporučio da svi, dakle bili oni umjetnici ili ne u budućnosti, da što više razmišljaju vlastitom glavom. Dakle, da mi danas imamo primjerice te nekakve, barem kod nas u Hrvatskoj imamo uvijek nekakve suprotstavljene strane. Po bilo kojem pitanju. Pa preporučujem mladim ljudima da ne donose svoj sud ni o čemu prije nego što pozorno saslušaju
jednu i drugu stranu, odnosno pročitaju već ako su, znači imaju taj kapacitet školovanja, pročitaju neku literaturu koju zastupa lijeva strana, pročitaš i literaturu koja zastupa desna strana. Dakle, to lijevo desno u kontekstu suprotstavljenosti, ne u političkom smislu. I onda u sredini će ti se onda javiti nekakve iskre, ti ćeš onda doći u stvari do nekakvog svog vlastitog suda. Dakle, nemoj se opredeljivati po nekom automatizmu za bilo što. Dakle, sve provjeravaj. Strpljivo i kako god te to onako činilo nervoznim, ipak izdrži kao Odisej koji je prošao pored sirena koje su ga zvale. To je onda neka poruka koju možemo zapravo svi primijeniti, ne samo umjetnici, ali svakako kao umjetnost koja bi možda trebala imati nekakvu društvenu ulogu skoro, možda najviše čak primjenjivo na umjetnike. Dakle. Tako je, da. Dakle, umjetnici su ta nekakva antena, znači koje hvataju te neke signale koje svi, zato sam rekao, svi to znaju, ali oni su sprovodnici kao neki gromobrani tih nekih munja i to šire dalje. Dakle, oni to primaju, te nekakve podražaje. Dakle, puno ljudi, dakle, kad gledaš pjesmu neku, to su sve riječi koje ti znaš. Za neke najpoznatije pjesme, ne znam, Tadijanovićeve, Cesarićeve, znači, nisu to nepoznate riječi. Ali on ih je to složio, tih nekoliko riječi, i složio u nešto. Ili Ivana Belić-Mažuranić je složila sve poznate riječi, nema nepoznatih riječi, u priču. Dakle, ona je to znala artikulirati. Znači, ali svi znaju za te riječi, ali nisu mogli oni napisati tu rečenicu. Dakle, to je ono što umjetnik radi. Ukazuje na ono što svi znaju, ali sami ne mogu artikulirati, sami ne mogu doći do toga. Kao puno tih stvari je u umjetnosti pokazano. Evo recimo u Louvru kad smo spomenuli Nikah sa Samotrake, na početku je skulptura helenistička gdje imaš znači, Božicu, znači ostao je tijelo, ostalo, bez ruke su otpale i glava, ostale su samo krila i tijelo. I to je Božica Nika. Nika je Božica pobjede. I onda sad kad gledaš to krila i to tijelo, ne znam ako si to vidjela, i to je bila inspiracija za, mislim, Caroline Davidson, koja će kasnije to malo kao kupus. I evo ga znak Nike, upravo zahvaljujući tom da je ta skulptura imala ruke, možda ne bi joj nikad palo na pamet, ali zahvaljujući toj zadnjoj srednjoj okolnosti, ona je ipak tu vidjela taj oblik, reducirala, izbacila sve, to je dizajn. I kako je to Božica pobjede, a taj Nikeov znak izgleda kao sablja, ona reže, ona je dinamična, dakle ne može biti simbol pobjede kvadrat. On je statičan, ali recimo taj oblik, on je baš sportski. I da je recimo ta ista Božica, da sve isto bilo, ali da se zvala Perzefona, opet sve propada. Pazi, kako ćeš sportska marka Perzefona, ne znam, ali Nika, Nike, to je već dovoljno kratko, dovoljno arhaično, može se prebaciti u moderno, znači mora se poklopiti puno to stvari. Ali kažem, svi su prolazili stotinama godina kraj te skulpture ili desetljećima, ali niko nije vidio da bi to mogla biti, da bi to moglo biti na kraju nekakav znak. Znači, umjetnik je taj koji je to vidio. A to me zapravo podsjeća ovako kroz cijeli razgovor. Puno mi je stvari palo na pamet o kojima ćemo možda jednom drugom prilikom doći, ali pale su mi na pamet neke knjige ovako što se tiče nekih stručnih umjetničkih. Mislim da je možda teško puno ljudi razumjeti to, pogotovo ako se ne razumije toliko, ali knjige koje mogu razumjeti su Shoe Dog od Phil Knighta, osnivača baš Nike-a, u kojem se ispominje taj dio kako su došli do imena, do logotipa, koje su sve muke prošle da bi uopće napravili taj brand o čemu ste govorili, da ne vidi se svi ti slojevi, nego vidimo onaj završni sjajni proizvod. Ne vidimo E jednako MC na kvadrat, a kako je došlo? Kako je došlo?
Na kraju je vrlo jednostavan taj oblik, pa mislim, svako to zna čak i precrtati, ali kako je došlo, koliko je tog bilo odbacivanja, prepravljanja, pa i usmjerenja, mislim, on je u stvari sasvim drugom i sve, tako da treba puno proći vremena, puno crteža da bi se iskristalizirao jedan logo koji će biti opće prepoznatljiv širom svijeta. Kao, evo, ja sam taj uzeo, ali to može biti Apple, može biti, ne znam, bilo nešto što čim ti odmah znaš. I taj simbol, on predstavlja, znači, sve moguće deklaracije tog proizvoda. Ne trebaš ti čitati koliko ima ovog ili onoga materijala. Znači, taj znak je potpis koji stoji iza sve proizvodnje. Znači, i to u Hrvatskoj mi često smatramo da je logo nešto što treba simbolizirati. Jabuka ne simbolizira računalo, ali ga identificira u ovom slučaju, kao i jedna kvačica identificira sportsku obuću i odjeću, na primjer. Da, tako je. Dakle, nije to simbol, pa eto može to bez tog. Ne može. Bilo koji prepoznatljiv znak, čim vidiš, i svi znaju šta je to. Znači, to je, zato ja smatram, evo recimo, likovnost je naš hrvatski dres, kad mi nastupamo na nogometu, pa i u drugim sportovima, to je srednja okolnost, ti kvadratići crveno-bijeli. I svi, to je vrlo jednostavno, ali svi znaju da je to Hrvatska. Baš zahvaljujući tome. Da, mi imamo u kojim slučajem samo, ne znam, neki dres crveni, plavi, koji već, bijeli. Kao što većina dresova jesu. Ne znam, ko bi se toga sjetio, neke hrvatske. Ali ti kvadratići, čim vide tu šahovnicu, te kvadratići, odmah znaju, jednako znaju za te dres kao i za brazilski, koji je prepoznatljiv sa žutom tom majicom, plavim hlačicama, ili argentinski s onim plavim crtama i crnim ili bijelim gaćama. Ali tako odmah znaju, dok ovi plavi, ne znam, Francuzi, Škoti imaju slične, ne znam, tamno plavi nekakav dres, bijele gaće, dakle, mnogi imaju generički. Takve. Ma da, tako da je to je ispalo kao sretna okolnost i ja vjerujem da mi nikad nećemo promijeniti to, jer to ti je rušenje i građenje iz početka. Da, a mislim, čim vidi, kogod vidi da u ognjenoj zemlji, zna da je to Hrvatska. To je baš ispalo tako sretno. Ajmo onda sada ponoviti, kada je izložba u Osijeku u galeriji Knifer? Pa, da, u Osijeku u galeriji Knifer 16.9., to je petak. Izložba će se zvati, nosit će naziv Suvremena umjetnost. A to je isto jedan oblik, dakle, sva moja se djela pomalo subverzivna. Dakle, sad će neko reći, pa kako tako preopćenit naziv, pazi, suvremena umjetnost, šta ovo drugo nije, i tako dalje. Ali ja sam baš slikajući, radeći, mislim, i vidjela si te neke moje radove, mene tu kronologija ne zanima. Ja ne radim sad, ne znam, kao neki umjetnici ciklično, pa onda pa neko sad kaže, evo, 30, kad imao 30 do 35 godina radio je pejzaže, pa je poslije prešao na apstrakciju i tako dalje. Kad se s tim onda je počeo raditi, ne znam, nešto. Ja u stvari nemam, ja se ne poistovjećujem ni s kakvim stilom. Znači, ja na izložbi mogu imati sliku iz 2005. i iz 2022. ako je prostor takav i konstelacija da to stavim. Znači, kod mene je svako to umjetničko djelo zasebno. Ono nije tek dio te nekakve cjeline, ono nije site specific. Ono je samo sebi dovoljno. Mogu se na koncu izložiti jedno djelo. Zato sam i samim tim nazivom kojeg sam odabrao, htio se riješiti te muke davanja naziva. Meni je to problem, zato što kažem što ja nemam ciklusa. Kod mene će to, ja vjerujem, do kraja života biti u sličnom tonu. Biće druge neke slike, crteži, šta god. Možda će biti skulptura, možda i video, šta ja znam, nekad. Ali sam onda odlučio da će ovo biti prva izložba koja će se zvati Suvremena umjetnost i onda će druga neka, ili već koliko ih bude, biti Suvremena umjetnost 2, Suvremena umjetnost 3 i ću po brojevima. Jer recimo slučajno, evo, može se dogoditi da odaberem iste radove. Znači ja imam
tih radova puno. Da doberem nakon 15 godina iste radove koje sam imao od sada, onda ću reći da je to suvremena umjetnost. Jer su to ti radovi. Znači, ne mora biti 7, 8, 10. Nego sam, ali budući ja nikad nemam postavu iste radove, onda ću mijenjati brojke. Ali malo da isprovociram publiku. Eto, onda radujemo se suvremenoj umjetnosti 1, ali i daljim umjetnostima koje dođu. Hvala vam, Zlatko, na sudjelovanju. Hvala vama na pozivu. Evo. Uvijek, sigurno sam da ćemo se još sresti. I naravno, hvala i vama, dragi prijatelji. Vidimo se, čujemo se sljedeći utorak. Bog! Bog!